Dobar dan. Dobar dan. Hoćete nam se predstaviti? Ja sam Nežmin Sarač iz Kaknje. Evo nas ovdje u kompleksu Ravne, gore su nam tuneli, ovdje nam je park. Koji put dolazite kod nas? Pa 10 puta dolazim već. 10 puta dolazite iz Kaknja. A dobro, koji su razlozi kad dođete ovdje? Pa ja se ovdje fino osjećam prvo. Dobro. Poznam dosta raj, puno svijeta, a pogotovo kad uđem u tunele, osjećam se, dišem punim plućima, 100%. Vi ste iz Kaknja, koje industrije imate tamo? Pa imamo cimentaru, rudnik, termoelektranu. Pa sad je malo bolje stanje kako je bilo ranije. Sad su ugrađeni ti filteri, sad je malo, ali opet je kakav jedan od zagađenijih gradova u Bosni i Hercegovini. A kad ste u tunelima, dišete? Ja dišem punim plućima, punim plućima. Ovo je iskreno, 100%. Bavio sam se sportom od svoje 10. godine i nažalost imam porok cigare, to mi je jedini porok što imam. I godine su i onaj teži, ne znam kako da se izrazim, ali taj moj, kako se kaže, respiratorni sistem, yes. on je malo stariji i on. Ja kad dođem ovdje, ja se osjećam ovdje, dišem punim plućima, što ovo tvrdim i stojim iza toga. E, gdje je supruga? Ja, ajde, dođite, gospođo. Jes, gospođo. Evo, on se hvali da mu prija ovdje, da lijepo diše. Kakva su vaša iskustva? Isto tako, da nisu, mi ne bi dolazili. Svaku nedjelju koju nađemo slobodno, mi smo tu. Fino. A vi ste i tetka? Jeste, govorila sam od sestri i kćer koja ima bronhitis i ona kaže da joj je dobro, da unutra može fino disat, baš ono da je ekstra. Lijepo. Preporuke drugima? Da dođu, vidi. Pa da dođu, da vidi, da probaju, da ako ništa, upoznaće dosta naroda i vidit će, pa da promijeni malo sredinu, eto, da dođu, da pogledaju. Niko nikom sad ne nameće ništa, ni meni nije niko nametao. Sami došli. Sami došli, osjetio, vidio da je okej meni, dobro se osjećam i uvijek. Voda pitka. Voda super. Ponesemo sebe. U parku ovdje. Nosimo sebe kući i pijemo tu vodu. Divno. Drago mi je, uvijek ste dobro došli. Hvala vam. Hvala lijepo.